Nastavit ćemo ovu temu sa roniocima i to sa Riječaninom Vitomirom Maričićem i višestrukom svjetskom prvakinjom koju je ranije i Goran spomenuo, Spličankom Lidijom Lić, koji su se odlučili na obaranje rekorda u najvišem zarunu na svijetu, na Himalaji ove godine. Cijelu priču nam donosi Ivana Bilen. Dobro vam jutro iz Rijeke, dobro vam jutro sa bazena na Kantridi. Moj jutrošnji gost također roni na dah. Zna se oni pripremati po bazenima, međutim ovo ronjenje na koje kreće sutra, čula sam u 4 sata ujutro, ipak je puno ekstremnije možda od ovoga o kojem ste vi malo prije pričali u studiju. Vitomir Lončar, mogu reći slobodno čovjek koji sutra kreće na jedno od svojih putovanja života. Dobro jutro, Vitomire. Dobro jutro. Nisam ti dala ni dan prije spavati, ali to ti isto malo da ti pomognem u pripremama. Kuda ideš? Pa evo idemo, noćas krećemo za Himalaju. Prvo ćemo napraviti jedan ovako atraktivni i neslužbeni rekord ronjenja na dah. Malo ću vam pojasniti o našim gledateljima koliko duboko se roni, gdje se roni. Pa, znači, u ronjenju na dah imamo discipline dužine, dubine i statike. Statika vam izgleda, ako što ću vam demonstrirati, ovoga, samo stojimo u mjestu i pokušavamo što veći period provesti pod vodom. Dakle, tu disciplinu ćemo raditi. Bilo što drugo bi bilo praktički nemoguće u Himalaji. Kakvi su uvjeti tamo? Pa nismo sigurni, ali nadamo se da barem jezero nije sleđeno. Svako će biti dosta hladno i dosta nepristupačno, ali ono što je najveća prepreka je razrijeđen zrak. Ovdje je toplo u našem bazenu na Kantridi, ali nemaš ona na nosu, koliko vidim. Nemam, evo Goran mi ga je uzeo, pa šta ću sad, sam u deficitu. Eto, kako se to zove? To su nose clipovi, to držimo na nosu dok radimo statiku, lakše nam je tako raditi. Ti ćeš sad pokazati malo kako te pripreme izgledaju, a ja sam jutros privela i službenog liječnika. Njih petero, naime, ide na Himalaju. Uz Vitomira Zaroniće i jedna dama. Tako je, Lidija Lić. Ja kao liječnik tima imamo gospodina Petritića koji nam je logistika i Vladimira Šojića koji je snimatelj. Biti, on će dokumentirati kompletnu, naša alpinistka će dokumentirati kompletnu ekspediciju. Rekao je Vitomir da se zapravo ne zna kakvi su uvjeti, da se ne zna koliko će biti hladno, hoće li biti leda ili neće. Kako se pripremiti na jednu takvu, ja ne znam kako, meni to onako zvuči kao ekshibicija. Pa je, da, u biti vrlo je opasno. Znači, sama ta visina nosi određene rizike. Uz to, zaroniti na toj visini u jezero, koje će vjerojatno biti negdje oko 2 stupnja Celzijusa, koncentraciju kisika na toj visini od otprilike 10% je vrlo rizično i postoje određene opasnosti s kojima ćemo se susret. Znači, sam boravak na toj visini vrlo često rezultira nastanku visinske planinske bolesti. Znači, različito se manifestira glavobolja, vrtoglavica, mučnina, mogu se nastupiti nekakve ozbiljnije tegobe, odnosno sindromi kao što su plućni edem, edem mozga. I onda sad, kad sve to uzmete u kontekst, da će onda oni u tom trenutku još zaroniti, znači, u jedno jezero na 2 stupnja i da u tom trenutku koncentracija će biti 10% kisika, znači to je stvarno jako ekstremno. Ja se stvarno nadam da će to sve biti ok. Pokušao sam se maksimalno dobro pripremiti. Uzeli smo cijeli niz medikamenata, imat ćemo bocu i sa kisikom u slučaju da dođe do kakvih problema i nadam se, ipak su oni vrlo iskusni u cijeloj toj priči, već su radili cijeli niz takvih ekspedicija. Bili smo i ove zime u drugom mjesecu, su oborili Guinnessov rekord u ronjenju ispod leda u austrijskom jednom jezeru, tako da evo, već imaju dosta iskustva. Hvala lijepo, Viktore, meni ovo zaista zvuči jako, jako opasno. Evo, možda samo za kraj, vrlo jednostavno pitanje. Vitomire, koliko si spreman? Koliko možete biti spremni kad idete gdje niste bili? Vidjet ćemo, spreman jesam. Vidjet ćemo kako će biti uvjeti na terenu i nadam se najbolje. Hvala ti lijepa. A ja mogu jedino za kraj dodati sretno ovoj peteročlanoj ekspediciji. Zaista kreću na svoje putovanje života.